predstavnike medija. Želio bih vam se u ime Gradske uprave grada Dubrovnika zahvaliti na vašem izvještavanju. Naravno, zahvaliti se i na vašim kritikama koje su uvijek usmjerene da nešto bude bolje i kvalitetnije. A posebno se zahvaljuje naravno i na praćenju rada gradskog vijeća, gradskih vijećnika, što je jednako važno i bitno. I evo, bila je 2022. godina koju možemo reći zahtjevna, intenzivna, puna iščekivanja, puna nedoumica. Sjetimo se samo ove godine, odnosno prošle godine u ovo vrijeme, je još uvijek bila nedoumica što će i kako se razvijati s koronavirusom. Brojke su bile prilično visoke u tim trenucima. Isto tako, nikome tada nije padalo na pamet da bi se možda mogao dogoditi rat u Europi, pa je došao rat u Europi u veljači ove godine, što nas je malo i poremetilo u samoj početku turističke sezone, zaustavilo bookinge. Međutim, korak po korak dolazilo je do oporavka. Istovremeno, kako je dolazilo do oporavka, pratila nas je i inflacija. Snažno je porasla cijena svih energenata, kao i prehrane, naravno, prati jedno na drugo. Tako da zapravo sa tim završavam ovu godinu, ali svakako možemo reći da smo imali jednu poslovnu, dobru i kvalitetnu financijsku godinu za grad Dubrovnik, odnosno za gradsku blagajnu. Nadam se da ćemo na jednaki način ući uploviti u ovu iduću godinu, da će financijski ona biti dobra, kvalitetna, da će turistička sezona biti dobra, jer ona je jamac i garancije realizacije brojnih gradskih projekata. Puno projekata je u tijeku, puno je onih koji su pred nama. Ja vjerujem da će sigurno iduće trogodišnje razdoblje ipak obilježiti vrijeme aglomeracije, izrade kanalizacijske i vodoopskrbne mreže. Praktički pola grada će biti prekopano, moramo već sada o tome razmišljati, na to se navikavati, jer će to biti naša stvarnost u idućih par godina, ali u konačnici kad taj projekt završi, naši sugrađani će, jednako kao i naši posjetitelji, imati kvalitetnu infrastrukturu i kanalizacijsku mrežu, vodoopskrbnu mrežu, novi pročistač za fekalne vode na Petki i vjerujem da ćete svi skupa biti zadovoljni, odnosno da će naši sugrađani biti zadovoljni. U 2023. godini svima vam želim puno zdravlja, da nas što više, bolje i kvalitetnije pratite na nekim novim projektima koje budemo imali i da svi skupa je obilježimo sa onim obećanjima, odnosno ispunjenim obećanjima o kojima sam više puta govorio i početkom gradnje novoga doma umirovljenika ispod bolnice opće, iako Bog da svi svjedočimo raspisivanju javne nabave za izgradnju multifunkcionalne sportske dvorane i puno toga o čemu smo već pričali prethodnih mjeseci nas čeka kao izazov u 2023. godini. Evo, vama, vašim obiteljima, kao i svim našim sugrađanima želim sve najbolje u 2023. godini. Hvala vam lijepo. Jesi ti o tom ništa, jesi? Jesam, imam kraj, ponovit ću da ga vi meni nas sam. E sad vas...